Evo, možda da ne dužim, da pređemo na naše goste. Evo, prvo Vera Đokaj, možda da kaže o tome što je to uopće socijalno poduzetništvo, kako je došlo do tog termina i kakva je situacija s njim u Hrvatskoj. Dobro večer svima, zahvaljujem se organizatoru na pozivu. Moj zadatak da vam ukratko ispričam zapravo ovaj teoretski dio oko društvenog poduzetništva, pokušat ću ga učiniti zanimljivim, na kraju pokazati jedan filmić pa da steknete bolji dojam. Društveno poduzetništvo, prije svega da objasnim zapravo, iako je naslov socijalno poduzetništvo, kod nas je postignut nekakav neformalni dogovor da se socijalno poduzetništvo zove društveno iz razloga što je socijalno poduzetništvo usko vezano za prijevod, kad se prevede sa engleskog na hrvatski, prijevod se odnosi samo na više veza za neke socijalne usluge i zapravo isključuje mogućnosti organiziranja i djelovanja u drugim djelatnostima od agroturizma, kulture i svih drugih područja. I upravo iz tog razloga se upotrebljava naziv društveno poduzetništvo jer je to širi pojam od socijalnog. U uvodnom dijelu ću vam ukratko ispričati o povijesti društvenog poduzetništva i njegovim ključnim načelima, nešto o stanju u Hrvatskoj i o centrima potpore koji su SEFOR i CEDRA i na kraju ću se osvrnuti na strategiju razvoja društvenog poduzetništva u Hrvatskoj, jednom dokumentu koji je trenutno u izradi i na kraju ću završiti sa nekim evo, pitanjima možda za raspravu. Dakle, društveno poduzetništvo, ideja tog poduzetništva je rođena u Engleskoj nakon građanskog rata, kada se grupa zapravo ljudi koja je bila nezadovoljna zbog stanja u društvu, siromaštva i neravnomjerne raspodjele bogatstva, oni su se organizirali u grupe i odlučili uzeti općinsku zemlju koju su htjeli obrađivati i zapravo na njoj proizvoditi hranu. Njihova ideja je bila i mislili su da će se zapravo cijela Engleska shvatiti kako je to dobro i da će na taj način spriječiti klasne razlike, odnosno onemogućiti da one postoje i da će se onda elita morati njima pridružiti zbog toga što neće imati hranu. Međutim, kako to obično biva, to se nije baš tako dogodilo, prvenstveno i taj pokret se ubrzo raspao, prvenstveno iz razloga što je zapravo to nije bila njihova zemlja koju su oni obrađivali i to je bio jedan od glavnih razloga zašto su se raspali. Međutim, možemo njima zahvaliti zapravo ovu ideju početka društvenog poduzetništva. A onda se on kasnije u 18. i 19. stoljeću zbog posljedica stanja u društvu i gospodarskih promjena kao rezultat prve industrijske revolucije počinje javljati. Prvi put ga je francuski ekonomist spomenuo u svojoj knjizi Treatise on Social Economy 1830. godine i on se zalagao za etički pristup u ekonomiji. Treba spomenuti Johna Stuarta Milla koji isto tako bio jedan ekonomist koji se zalagao za etični pristup u ekonomiji i zalagao se za zakon o zadrugama koji je kasnije u Velikoj Britaniji usvojen. U tom periodu 18. i 19. stoljeća počele su se organizirati radničke zadruge u Italiji, Francuskoj i Engleskoj i zapravo su one u 19. stoljeću već počele aktivno zapravo i dobile su vodeću ulogu u području društvenog poduzetništva. Kasnije, u 20. stoljeću, zbog u područjima Srednje i Istočne Europe, zbog utjecaja Sovjetskog saveza i zbog toga što je država zapravo se uplitala u gospodarske aktivnosti i ekonomiju, dogodilo se to da zapravo društveno poduzetništvo nije moglo kao takvo nesmetano funkcionirati i to je bio dosta težak period, a kasnije u 80. godinama prošlog stoljeća se dogodio ponovni procvat društvenog poduzetništva, prvenstveno iz razloga što tradicionalna tržišna ekonomija nije mogla odgovoriti na izazove na veliku nezaposlenost, razliku između ravnomjerne raspodjele resursa, probleme u zdravstvu, u obrazovanju itd. I pojavilo se, dakle, u toj jednoj krizi, u kaosu su se pojavile neka pitanja na koje je trebalo dati odgovor i društveno poduzetništvo
se pokazalo kao dobra ideja. Danas već u 21. stoljeću je to globalno korišten termin kao oblik djelovanja pravednih ili fair organizacija. A prema nekim statistikama, zadruge zapošljavaju, recimo zadruga kao jedan od bitnih oblika društvenog poduzetništva, zapošljavaju oko 100 milijuna ljudi širom svijeta. A u 2005. godine u zemljama Europske unije je djelovalo 263 tisuće zadruga i u njima je bilo zaposleno 163 milijuna članova. Sektor društvene ekonomije u Europskoj uniji je zapošljavao više od 11 milijuna ljudi, što čini zapravo 7% radne populacije. Kada govorimo o definiciji društvenog poduzetništva, one su zapravo, ne postoji jedna jedinstvena definicija društvenog poduzetništva. Uglavnom zemlje koriste onu definiciju koja najviše odgovara okolnostima i stanju u toj državi. Ovdje sam stavila jednu definiciju koja je jedna od prvih definicija, koja na neki način jasno, zapravo dosta jasno govori o tome što je to društveno poduzetništvo. Dakle, društveno poduzeće je legalno registrirana organizacija koja provodi komercijalne i društvene aktivnosti u vlasništvu svojih članova, odnosno zaposlenika, na način da svaki od njih ima jedan glas i kroz taj proces je organizacija demokratski upravljana. Dakle, to je definicija koja zapravo najšire označava što je to društveno poduzetništvo, a kasnije ću se osvrnuti na našu hrvatsku radnu definiciju, pa ću vam je isto pročitati. Koja su to ključna načela društvenog poduzetništva po kojima zapravo možemo vidjeti koja je razlika između profitno orijentiranog današnjeg poduzetništva i društvenog poduzetništva. Dakle, tu su četiri ključna elementa. Društveno odgovorno poslovanje kao skup mjera ili politika koje neko poduzeće provodi unutar svoje organizacije da bi zadovoljio javni interes, odnosno interes zajednice. U društvenom poduzeću je ono cilj, dok je u profitno orijentiranim poduzećima je to samo jedan od alata kojima zapravo utječu na svoj imidž i žele povećati vrijednost svojih proizvoda ili usluga za tržište, a s ciljem stvaranja profita. Ekonomska demokracija, to je pravo zaposlenika, odnosno kupaca ili članova lokalne zajednice da upravljaju i da sudjeluju dobiti koje to poduzeće stvara. To je kapital, dakle, u službi rada. Ono što je značajno u ovom primjeru, odnosno u ovom načelu ekonomske demokracije, je zapravo da na taj način su svi jedan čovjek, jedan glas omogućuje zapravo veću motivaciju zaposlenika i sudjelovanje u dobiti poduzeća u kojima rade. Sudionička ili izravna demokracija, to je pravo zaposlenika da sudjeluju u donošenju odluka. Svi znamo kako u današnjem poduzetničkom, odnosno profitno orijentiranim poduzećima, na koji način zaposlenici sudjeluju u donošenju odluka. Skoro nikako. Na ovaj način se oni uključuju i zapravo imaju pravo glasa i donose odluke, što također djeluje motivirajuće kao takvo. Što se tiče izravne demokracije, udruge civilnog društva su u društvu zapravo najviše doprinijele tome da se čuje glas građana i da se uključe u donošenje odluka. U društvenom poduzetništvu je ovo bitno načelo iz razloga što utječe na to da i ekonomija postane, da i u ekonomiji postoji demokracija, što zapravo se vidi da to onda pozitivno utječe na razvoj demokracije i društva demokracije općenito. I održivi razvoj kao zadnje načelo. Dakle, društveno poduzetništvo svojim načinom rada i poslovanja izravno doprinosi održivom razvoju iz razloga što pozitivno utječe na lokalnu zajednicu u kojoj se djeluje, potiče i motivira korištenje čistih tehnologija, obnovljivih izvora energije, radi na ravnomjernoj raspodjeli resursa i na taj način zapravo direktno
pozitivno utječe na održivi razvoj. Ovo je jedan prikaz razlika, odnosno sličnosti i razlika između društvenog i privatnog. Dakle, i društveno i privatno poduzeće, profitno orijentirano, imaju zapravo, možemo reći, iste ciljeve, samo što ih, oni su zapravo u privatnom profitnom usmjereni na stvaranje profita, ali na način da je recimo u društvenom poduzetništvu stjecanje dohotka, odnosno stvaranje profita i dobiti je potrebno radi održivosti, dok je to u slučaju privatnog poduzeća stvaranje ekstra profita za vlasnike. Socijalni ciljevi, rekli smo da u poslovnom poduzetništvu, dakle društveno odgovorno poslovanje služi za stvaranje imidža i stvaranje ekstra profita, dok u društvenom poduzetništvu socijalni ciljevi su zapravo da se zapošljavaju i izbrinjavaju svi oni socijalno isključeni u društvu. Okolišni ciljevi, kada govorimo o društvenom poduzetništvu, to je dakle jedno od temeljnih načela poslovanja, dok u privatnom, odnosno poslovnom poduzetništvu oni to ne vide kao svoju odgovornost. Kad govorimo o donošenju odluka, dakle u poslovnom poduzetništvu je vlasnik taj koji donosi odluke, odnosno postoji uglavnom stroga hijerarhija, dok je to u društvenom poduzetništvu jedan čovjek, jedan glas. I kad govorimo o raspodjeli dobiti, u društvenom poduzetništvu 100% dobiti se vraća u zajednicu ili kroz zapošljavanja ili kroz ulaganja u investicije, odnosno u razvojne programe organizacije, dok u profitno orijentiranom poduzetništvu 96 do 100% profita ide vlasnicima, a od toga samo do 3,5% se vraća i reinvestira u zajednicu. Dakle, možemo zaključiti da društveno poduzetništvo ima u svakom slučaju pozitivan utjecaj na ekonomsku zajednicu, na dopunje usluge javnog servisa, one usluge koje se pružaju na tržištu, ako nisu dovoljno dobro ili nedostatno, onda društveno poduzetništvo tu može pozitivno doprinijeti. Također, dakle, doprinosi ravnopravnoj i raspodjeli resursa u lokalnoj zajednici, generira nova radna mjesta, budući da se dobit poduzeća uglavnom, dakle, troši između ostalog i na zapošljavanje, s tim da su, recimo, društvena poduzeća uglavnom usmjerena i na onu radnu snagu koja je recimo dugotrajno nezaposlena i naravno potiče društvenu koheziju i pridonosi rastu i razvoju društvenog kapitala u lokalnoj zajednici. Kod profitno orijentiranih poduzeća uglavnom, dakle, je poduzeće želi smanjiti troškove proizvodnje i uglavnom svoje proizvodne pogone sele u one zemlje u kojima je to, dakle, lakše, odnosno smanjiti troškove i bez ikakve odgovornosti prema okolišu uglavnom, dok recimo u ovom slučaju je cilj društvenog poduzeća da doprinese lokalnoj zajednici i njima nije u interesu nikakva mobilnost u tom smislu i seljenje proizvodnje, nego da zapravo povećaju kapital, socijalni kapital u svojoj zajednici. Ovo je, samo se ne vidi dobro, dakle jedna piramida, ja sam ovu našla kao najnoviji podatak, sad ne znam ako neko ima druge podatke, može slobodno reći. Dakle, ovo je piramida raspodjele svjetskog bogatstva prema kojoj se vidi, znači, najnoviji podaci na vrhu piramide, da samo manje od 1%, dakle 0,7% svjetske populacije kontrolira 41% svjetskog bogatstva. Na dnu piramide je vidljivo da samo 3% bogatstva raspolaže zapravo 68,7% populacije. I sada o društvenom poduzetništvu u Hrvatskoj. Dakle, društveno poduzetništvo u Hrvatskoj nije regulirano nekim posebnim zakonom. Mi još uvijek nemamo zakon o društvenom poduzetništvu. Međutim, on je u nekim zakonima integriran u pozitivno zakonodavstvo. To su zakon o udrugama, zadrugama, zakladama i fondacijama, trgovačkim društvima i u strategiji razvoja civilnog društva. U tijeku je izrada
razvojnog dokumenta društvenog poduzetništva. Kad govorimo o dionicima društvenog poduzetništva u Hrvatskoj, pa možemo reći da su to uglavnom najviše su cijelu ovu priču pokrenule upravo organizacije civilnog društva i oni su začetnici prvih društvenih poduzeća u Hrvatskoj i to ćete više o primjerima iz prakse o tome. Dakle, one su također i začetnici prvih mreža i klastera društvenih poduzetnika. Od institucija koji su stvaraoci javnih politika, dakle, u ovom području su zaduženi Ministarstvo rada i mirovinskog sustava, Ministarstvo socijalne politike i mladih, Ministarstvo poduzetništva i obrta i Ured za udruge Vlade Republike Hrvatske. Koji su to pravni oblici u koje se neko društveno poduzeće u Hrvatskoj može organizirati? Pa u principu možemo reći da gotovo sve pravne dostupne oblike mogu biti društveno poduzeće, budući da nema zakona koji to zapravo regulira, tako da društveno poduzeće može biti i trgovačko društvo, i udruge, i banke, i kreditne unije, i privatne usluge, i privatne ustanove, i zaklade, i fondacije. Iako zapravo se u Hrvatskoj najčešće društvena poduzeća djeluju kao dionička društva s ograničenom odgovornošću, vrlo su često u vlasniku udruga, ali isto tako imamo i udruge i zadruge kao oblike društvenih poduzeća. Kada govorimo o tome koja su to tijela ili institucije koje pružaju podršku razvoju društvenom poduzetništvu u Hrvatskoj, pa možemo reći da zapravo je ili nema ili nedostatna. Zakonodavni okvir je dosta nedorečen. Financijska podrška je nesustavna, budući da društvena poduzeća nemaju takvu jačinu i nisu baš konkurentne, kada zapravo teže im je doći do financijskih sredstava i u početku njihovog poslovanja, ali isto tako i kasnije za neki razvoj. Podrška nastaje unutar samih društvenih poduzetnika, tu su SEFOR i CEDRA kao centri podrške. Hrvatski savez zadruga pruža podršku svom članstvu i rekla sam već da je ovaj dokument u izradi, nacionalna strategija. I sad, na koji način se počela stvarati u Hrvatskoj podrška razvoju društvenog poduzetništva i uopće ta priča razvijati. Dakle, prije 2009. godine udruga SLAP iz Osijeka je krenula sa promocijom ovog zapravo koncepta, ove vrste organizacije u Hrvatskoj. Osnovana je neformalna mreža SEFOR, to je platforma zapravo koja je bila osmišljena na način da se organiziraju forumi na ovu temu o kojima će se zapravo govoriti i razgovarati o ovom području ekonomije. Tu su bili društveni poduzetnici, eksperti, predstavnici relevantnih institucija, ministarstava, ureda za udruge Vlade Republike Hrvatske, lokalne udruge i jedinice lokalne samouprave i slično. Ideja je bila stvoriti između ostalog i bazu društvenih poduzetnika u Hrvatskoj, odnosno mapirati ih, lobirati za stvaranje nacionalne strategije razvoja i stvarati mrežu, odnosno poslovno povezivanje ovih poduzetnika u Hrvatskoj. Onda nakon toga je SEFOR od fondova Europske unije dobio sredstva za provedbu zapravo tog projekta. I tijekom provedbe tog projekta cilj je bio stvoriti, zapravo okupiti sve na nacionalnoj razini ljude koji su zainteresirani za promociju i razvoj ove priče na način da su se jedanput mjesečno u godini dana skupljali i razgovarali o ovom problemu i zapravo educirali o tome šta je to društveno poduzetništvo i na koji način ga je moguće organizirati i kako pružiti podršku svima onima koji se žele time baviti. I onda se iz te inicijative rodila zapravo formalna mreža CEDRA, znači klaster za eko društvene inovacije i razvoj. To je formalna poslovna mreža koja je nacionalna i djeluje u 6 regionalnih centara u Hrvatskoj, u Dubrovniku, Splitu, Rijeci, Čakovcu, Osijeku i Zagrebu. Središnji ured je ovdje u Zagrebu i dakle
Osnovna ideja je CEDRE da postane centar za podršku razvoja društvenog poduzetništva i da bude, da mentorira, da educira i da zapravo pomaže u razvoju ove priče, a isto tako da se bavi i mapiranjem društvenih poduzetnika, odnosno lobiranjem za stvaranje mreža i uopće razvoja društvenog poduzetništva. Dakle, korisnici naših usluga su, znači, eko poduzetnici, odnosno agroturizam, obnovljivi izvori energije, dakle sve moguće djelatnosti koje žele se baviti društvenim poduzetništvom kroz inovativna društvena poduzeća, mogu biti zadruge, udruge ili organizacije, dakle civilnog društva. Koja su kritična područja poslovanja kada govorimo o društvenom poduzetništvu? Pa prije svega, kako je praksa da kod nas, da se uglavnom iz udruga civilnog društva stvaraju društvena poduzeća ili osnivaju društvena poduzeća, ona nemaju dovoljnu menadžersku strukturu i znanja koja su potrebna da bi se mogli razvijati, i to je jedno od ključnih zapravo problema. Također su nedovoljno stručni zaposlenici u tim poduzećima, jer je obično kriterij neko socijalno zapošljavanje, a ne nužno stručnost. Likvidnost, odnosno nedostatak financijskih sredstava, dakle i u početku i kasnije u fazama razvoja. Poslovanje u sivoj zoni zbog nedorečenosti zakona, dakle nije jasno. Nema dovoljno programa podrške i poslovna i opća javnost zapravo nije dovoljno upoznata s ovim konceptom i dosta često dolazi do nesporazuma i zapravo je teško djelovati kada se ne zna i ne razumije. Dakle, tijekom rada i iskustva i razgovora sa njima, ovdje smo samo naveli nekoliko potreba društvenih poduzetnika koje je zapravo potrebno zadovoljiti, koje će CEDRA u svom radu nastojati, jeli, zadovoljiti. Dakle, jasan zakonodavni okvir odrediti, razumjeti i razlikovati pojmove, kroz centre podrške utjecati na razvoj, mentorirati, educirati i pomagati. Pomagati također i u pristupu raznom vrstnim financijskim sredstvima. Također je jako važno pratiti učinke i utjecaj društvenog poduzetništva i kontrolirati poslovanje. I naravno, važno je da postoji razumijevanje i podrška od strane lokalnih zajednica za ta društvena poduzeća i društveno poduzetništvo uopće. Dakle, kada govorimo o zakonodavnom okviru, važno je, dakle, nije nužno imati zakon, to i recimo imaju samo, neke zemlje Europe imaju taj zakon, neke nemaju, dakle nije nužno imati zakon o društvenom poduzetništvu, imaju ga Slovenija, Italija i, ne znam, Finska, mislim. Tako da u principu ne znači da je zakon potreban da bi se ono moglo regulirati, ali isto tako je potrebno jasnije i definirati već postojeće zakone ili možda djelovati na to da se otklone neke prepreke u već postojećim zakonima, da bi se pružila zapravo mogućnost razvoja društvenog poduzetništva, stvarati, dakle, sustavno raditi na stvaranju infrastrukturne podrške u Hrvatskoj, poticati poslovni sektor da se uključi u programe društvenog zapošljavanja, educirati. Također je važno i uključiti znanstvenu zajednicu, istraživanja, znanstvene radove i studentski angažman, jer nema dovoljno podataka i ovih zapravo važnih inputa, tako da je to isto jedan od ciljeva. Razviti sustav društvene revizije, dakle jako je važno pratiti učinke poslovanja društvenih poduzeća, ali isto tako i zbog transparentnosti.
poticati programe društvenog zapošljavanja u suradnji sa jedinicama lokalne samouprave, LAG-ovima i svim ostalim organizacijama, promovirati i utjecati na da se zapravo promovira i primjeri dobre prakse, poticati umrežavanje sa srodnim organizacijama koje postoje u Europi i svijetu, analizirati stalno potrebe, stvarati klastere i asocijacije i naravno stvoriti bazu društvenih poduzetnika i stalno ažurirati. I sada u ovom zadnjem dijelu, dakle, strategija razvoja društvenog poduzetništva je, plan je bio je napraviti do kraja godine, mislim da to se neće dogoditi, vjerojatno će se kasniti. Vlada Republike Hrvatske osnovala je radnu grupu u srpnju 2013. za izradu ovog dokumenta. Članovi ove radne skupine su predstavnici državnih institucija, javnih institucija, organizacija civilnog društva, strukovnih udruženja, socijalnih partnera i akademske zajednice. I pet tematskih područja kojim se strategija bavi, dakle institucionalni i zakonodavni okvir, pristup financijskom kapitalu, obrazovanje o društvenom poduzetništvu, vidljivost i horizontalna pitanja. Postoji radna definicija, to je za sad dogovoreno društvenog poduzetništva u Hrvatskoj, koja kaže da je to poslovanje koje je temeljeno na načelima socijalne, ekološke i ekonomske održivosti, kod koji se stvorena dobit, odnosno višak vrijednosti u cijelosti ili djelomično reinvestira u zajednicu za dobrobit zajednice. I izdefinirano je 7 ključnih kriterija po kojima će se zapravo prepoznavati društveni poduzetnici. Dakle, društveni poduzetnik je taj koji ostvaruje ravnotežu između društvenih, ekoloških i ekonomskih ciljeva poslovanja, obavlja svoju djelatnost, svoju gospodarsku djelatnost na tržištu i ostvaruje dobit, ali s time da naravno ima pozitivan učinak na okoliš i lokalnu zajednicu. 25% mora imati vlastitih prihoda, odnosno 25% prihoda mora ostvariti od vlastite gospodarske djelatnosti, 75% treba reinvestirati u zajednicu. Također, dakle, to društveno poduzeće odlikuje dobrovoljno otvoreno članstvo i visoki stupanj autonomije. Društvenog poduzetnika odlikuju demokratski procesi odlučivanja i društveno poduzeće prati i vrednuje društvene, ekonomske i ekološke učinke i utjecaj. I to je to što se tiče strategije. Nadam se da će u prvom mjesecu ona biti donešena. I ovo samo za kraj, dakle, evo nekoliko pitanja da zaključim. Dakle, kako je društveno poduzetništvo prirodan zapravo nastavak razvoja demokratskog društva i tržišne ekonomije, postavlja se pitanje koliko je zapravo je Hrvatska blizu ili daleko. Civilno društvo je dosta ovisno o financiranju od stranih donatora i s tim, dakle, 75% sredstava zapravo dobivaju iz stranih izvora i ovisno je o donatorima, i postavlja se pitanje da li je sličnu sudbinu će imati i društveno poduzetništvo. Zatim je pitanje o konkurentnosti na današnjem tržištu, da li su ova poduzeća mogu biti dovoljno snažna da opstanu, odnosno da se izbore za svoje mjesto, i naravno održivost društvenih poduzeća. I to je to, ja mislim, samo još jedan kratki filmić, traje manje od minute, pa evo. I samo još nešto, ako mogu, samo ako možeš vratiti na prezentaciju. Našla sam jednu rečenicu, danas je godišnjica smrti našeg ekonomista Branka Horvata, i ne znam je li ovo slučajno ili namjerno na taj dan organizirano, pa bih htjela samo pročitati zapravo evo jednu njegovu rečenicu. Dakle, proces demokracije, ekonomskog života i prevladavanja autoritarnosti u radnim odnosima neprestano napreduje i nema nikakve veze s modom.
po cijeloj zemaljskoj kugli neprestano niču novi pokušaji. Mnogi su neuspješni i propadaju, mnoge ugušuju vlasti ili kapitalistički monopoli, ali oni svejedno niču uvijek iznova. Tako se u ostalom rađa i kapitalizam, tako se rađa svaki novi društveni ekonomski sustav. To je to. Hvala. Hvala Veri na ovom stvarno dobrom i detaljnom uvodu što je to socijalno poduzetništvo i na obrazlaganje tog koncepta. Sada bih dao riječ Teu Petričeviću koji bi možda mogao reći nešto više o konkretnim primjerima socijalnog poduzetništva u Hrvatskoj, nekako nas provesti kroz spektar što se sve pokušavalo, što se to radi, koje su mogućnosti. Isto prezentacija je... Pa mislim, ne znam zapravo, ako želiš, probat ću ovo ili ono. Ne znam koliko bi vam možda bilo zanimljivo vidjeti nekakve primjere izvana ili dovoljno poznajete. Pa možda dobro vidjeti, da. Hoćemo proći par primjera izvana, čisto da se možda podsjetite ili negdje mapirate kako to stvar funkcionira.